Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Bako, vrijeme je za večeru, a ne za priču. Pa ovo je priča o večeri i povrću. Kad je Oblutak imao 3 godine, nije baš volio povrće. Zapravo, mrzio ga je. Oblutak, pojedi povrće. Djed će uskoro doći da te odvede u park. A ne možeš u park ako ne pojedeš povrće. Mrzim povrće! Hoću čokoladne kekse! Može, kad pojedeš povrće. Našao sam ih! Kekse možeš jesti nakon što pojedeš povrće. Ja obožavam povrće. Pojedi i moje povrće, tata! Ma nemoj. Pa daj, barem ga pokušaj pojesti. Djed je došao! Hajde, Oblutak, idemo u park. Idem s djedom u park! A nakon parka idemo k baki. Sprema nam večeru. O, gusjenica! Gusjenice jedu lišće kako bi dobile energiju da se pretvore u leptire. Da se pretvore u leptire. Što radi ova ptica? Traže crve za jelo. Crvi im daju energiju da u jesen odlete na jug. A vjeverice jedu žireve, lješnjake, a nešto spreme i za zimu. Dođi, vjeverice! Stigli smo, gladni kao medvedi. Zato što jesmo medvjedi! Grašak i mrkva, mljace. Medvjedi jedu bobice. Večera su grašak i mrkva naše bobice. Ja sam medvjed! Kasnije, te večeri, mama i tata došli su po Oblutka. I kakav je danas bio Oblutak? Ja sam medvjed! I ja sam medvjed. I obojica smo pojeli povrće. Pojeli smo bobice, djede! A to znači da je vrijeme za... Kekse!